Domovinskog mosta. U kakvom su stanju Zagrebački mostovi? Razmišljate li o Janovskom mostu o kojem se toliko priča? Pa dobro, pričat ćemo naravno i o novim mostovima, međutim ono što je sada bitno je zapravo održavanje postojećih mostova. Znači evo danas obilježavamo početak radova tu na Domovinskom mostu, znači radi se oko 90 metara, nešto manje 900 metara i u jednom i zapravo i u drugom smjeru. Radit će se 6 mjeseci sljedećih, bit će cijelo vrijeme zatvorena zapravo dvije trake kolnika, znači jedno u svakom smjeru, međutim uvijek će biti prohodan prolaz za pješake i bicikliste, barem na jednoj strani mosta. To će trajati 6 mjeseci, naravno počinjemo ljeto, tako da pred ljetom, tako da što manje ometa zapravo život građana, međutim isto tako molimo građane za strpljenje, znači ovo održavanje mosta je apsolutno nužno, i radovi u tijeku i u pripremi i na drugim mostovima, bitno je da su oni u dobrom stanju, da su sigurni, da su kvalitetni, tako da u tom smislu idemo dalje. Ovdje je nekako minimalan broj članova uprave da bi ona odmah počela djelovati, budući da je stanje u Zagrebačkom holdingu, ajmo to tako reći, složeno i izazovno. I u tom smislu, u najkraćem mogućem roku, već vjerojatno sljedeći tjedan, ćemo raspisati natječaj, javni natječaj, za još 3 člana uprave, znači ideja je da imamo 5 članova uprave i raspisat ćemo javni natječaj i za preostale članove nadzornog odbora. Ovim putem isto tako želimo pozvati predstavnike radnika da sukladno zakonu iskoriste svoje pravo da imenuje svog predstavnika isto tako u nadzornom odboru. Znači, situacija je složena, izazovna, morali smo hitno djelovati i zato smo danas održali sjednicu skupštine i izabrali, znači razriješili cjelokupnu staru upravu, znači sva 4 člana isto tako razriješili cjelokupni nadzorni odbor. Zadaci pred novom upravom su prije svega znači analiza stanja, isto tako zapravo refinanciranje ovih kratkoročnih obaveza, isto tako analiza i kontrola i zaustavljanje nepotrebnih troškova. Mi smo u petak kao skupština Zagrebačkog holdinga, znači koju činimo ja i moji zamjenici, obavili razgovor sa cjelokupnom upravom Zagrebačkog holdinga na čelu sa Anom Stojić-Deman. Nakon toga smo obavili razgovor sa gotovo cjelokupnom, mislim da je falio samo jedan da je bio odsutan član nadzornog odbora Zagrebačkog holdinga. Razgovarali smo o stanju u Zagrebačkom holdingu, o situaciji da nakon 7 godina prvi puta imamo gubitak. Kad govorimo na razini Zagrebačke holding grupe, znači prema konsolidiranom, revidiranom izvješću, prvi put imamo gubitak i to gubitak od oko 305 milijuna kuna. Tako da smo odlučili brzo djelovati i danas smo imali sjednicu skupštine. Izabrali smo znači dvočlanu upravu, znači na čelu sa predsjednikom uprave Nikolom Vukovićem, te isto tako članom uprave Antom Samodolom. Isto tako smo izabrali novi nadzorni odbor, znači tu su Suzana Brenko koja je na konstituirajućoj sjednici nadzornog odbora izabrana kao predsjednica, tu su Ratko Bajakić i tu je Damir Topić, znači to su sve, znači ja primjerice da krenemo s nadzornim odborom, ljudi sa vrlo dugim poslovnim iskustvom u financijskom sektoru. I zapravo su više manje završili i očekuje se da ih idu sad na tijela i unutar SDP-a i unutar naših stranaka i očekujem da tu ne očekujem nikakve probleme. Kao što sam rekao, 17. lipnja očekujem konstituiranje sjednice skupštine, a mi ćemo se vjerojatno zajedno kao partneri obratiti javnosti prije toga i postaviti sadržaj sporazuma o kojem sada zapravo razgovaramo. Jel se radi o koaliciji ili kako? Znači, ja ne bih bio sam bez partnera iznositi detalje, tako da evo tu ćete se malo strpiti i kažem cijeli će u javnosti i zajedno ćemo odnosno. Tako da evo to će biti negdje neto prije sjednice kasnije skupštine, tako da evo to molim malo.